kad kao pacijent dođete u bolnicu, uobičajeno je da dobijete bijelu narukvicu sa vašim imenom na ruku. No ima više narukvica sa različitim bojama. Crvena za mrtve, plava za alergične i tako dalje. Jedan je kirurg radio noćnu smjenu u velikoj bolnici. Završio je zadnju operaciju te noći i bio je na putu u podrum. Ušao je u dizalo u kojemu je stajala samo jedna žena. Pričao je sa ženom dok se dizalo polako spuštalo do podruma. Vrata dizala su se otvorila na jednom katu i jedna žena htjela je ući. No doktor je brzo pritisnuo gumb za zatvaranje vrata i udarao je na tipke samo da se dizalo makne od tog kata. Žena koja je stajala pored njega drsko ga je upitala kako može tako nešto napraviti jednom pacijentu. Doktor je rekao, to je bila žena koju sam malo prije operirao. Umrla je tijekom operacije, zar niste vidjeli crvenu narukvicu na njezinoj ruci? Žena se samo nasmijala i podigla je svoju ruku. Mislite, ovakvu narukvicu?